Centar Zagreba, Medulićeva 34, adresa je koju će upamtiti mnogi korisnici i suradnici udruga koje su našle zajednički dom pod krovom ove četverokatnice. Kraj listopada bio je idealan tajming da INA, u čijem je vlasništvu ova zgrada, spoji mnoga lica u projektu Spajalica. Upoznajmo nove stanare. Dobar dan. Dobrodošli u prostorije Crvenih nosova, klaunova doktora, udruge namijenjene podršci bolesnih, tužnih, nemoćnih, ljudi koji pate, jednostavno svih onih koji su u nevolji, a uz pomoć ove vesele ekipe koja donosi radost, smijeh, veselje i pozitivnu životnu energiju svima onima koji to trebaju. Ovaj šareni zid vodi vas do udruge. Udruge Ljubav na djelu. Dobrodošli. Rehabilitacijski centar je usmjeren na djecu oboljelu od malignih bolesti, prvenstveno u palijativi. Ovi mladi ljudi ovdje su članovi udruge Dar. To je udruga koja se bavi darovitom djecom, koja po procjenama strategije Hrvatske razvoja postoji oko 7.500 takve djece u Hrvatskoj. Hajde, ja ću ovo izbrčati prvo šta je. Ti prije nego ja, jer ja ću se zbuniti. Ma nećeš se ti zbuniti, sve to najbolje znaš. Ovako, Udruga za promicanje kulture i umjetnosti nastala prije 5 godina, s nama dvojicom na čelu, on umjetnički dio, ja ovaj organizacijski. Počela je, radila festivale na bazi Sarajeva, Zagreba, druženja, prijateljstva i evo nas, dobili smo čak prostor za to. Hrvatski savez gluhoslijepih osoba je osnovan davne 1994. godine, prije 20 godina. I nama je uvijek bila svrha misija da smanjimo izolaciju gluhoslijepih osoba. Jer gluhoslijepe osobe za dvostrukog oštećenja vida i sluha nisu u mogućnosti samostalno se kretati, niti komunicirati. I na zadnjem katu, na tavanu, mali atelje, prije Ministarstvo pravosuđa, a sada mjesto gdje samo ja provodim pravdu. Pošto sam jedini ja ovdje sam, onda je malo nezgodno mi govoriti u prvom licu kao ja sam, ali što u biti i nije istina, zato jer sve što sam napravio sam zbog dobre volje ljudi s kojima sam surađivao. I udruga Krila je dio ovog velikog projekta Spajalice, samo što se razlikujemo od ostalih udruga što nismo u centru grada, nego smo na jednom prekrasnom imanju u Sesvetama. 6 udruga i 1 umjetnik na 2 INIne adrese. Projekt Spajalica spojio je one koji već surađuju, ali i one koji bi mogli surađivati. Svi su oni puna srca jedva čekali zahvaliti INI na ovakvom podvigu koji se ne događa svakodnevno. Od kud je krenula ta ideja za... Slušajte, jednostavno u mojem resoru je briga oko objekata INInih i onda smo uočili cijeli jedan niz objekata koji zapravo nije u funkciji. U tijeku jedne diskusije došla ideja, ajmo probati i drugima dati ideju i mogućnost da oni predlože što bi se tu moglo napraviti. I tako je to sve krenulo. Dakle, recimo konkretno ova Spajalica i ova kuća ovdje nije zamišljena da bude udruga, da budu u njoj ove udruge, nego su se one javile i osmislile, zapravo dale prijedlog koji se nama dopao. Evo, i na taj način se i na nekim drugim objektima vrlo skoro ćemo imati, ja mislim, interesantne rezultate. INInu Spajalicu došli su podržati i glazbeni umjetnici koji surađuju s novim stanarima zgrade u Medulićevoj. Udruga Ljubav na djelu s kojom imam već jednu priču nekoliko godina, čak od snimanja prvog spota zajedno sa kolegama sestrama Husar, Luka Nižitić i Elna Radan. Imamo jednu stalnu suradnju, volim to što rade, pratim to što rade i tu sam evo zbog njih poglavito. Veseli me da evo i drugi prepoznaju rad udruga sličnih. Osoba koja ne čuje i ne vidi, kako je moguća komunikacija, šta ta osoba može činiti, a zapravo s druge strane može. Možda je lijepo biti u ovoj situaciji da razmisliš, odnosno da shvatiš da je možda najvažnije i najljepše da budeš u takvim trenucima čovjek. Divno. Čini se da će svi novi stanari biti međusobno dobri susjedi, jer mjesta ima za sve i konačno su dobili komociju da što bolje rade svoj posao.
naravno u cijeloj ovoj lijepoj zgradi koju smo nazvali Spajalica, gdje nam je Ina izašla u susret i dala nam je ovaj predivan prostor na korištenje. Surađujemo i sa drugim udrugama koje se nalaze ovdje, počev od Ljubavi na djelu, preko Dodira, Dara i svih ostalih koji su ovdje prisutni. Mi smo se javili na natječaj koji su oni objavili jer smo vidjeli nešto što 20 godina udruga Krila čeka, a to je zatvorena hala koja našim klincima omogućuje kontinuirani rad tijekom cijele godine, budući da onda oni zahvaljujući toj hali mogu 2 puta tjedno tokom cijele godine dolaziti na terapiju bez obzira na vremenske prilike ili neprilike. Ovim putem zahvaljujemo Ini koja je prepoznala naš rad, dala nam dom ovdje i mjesto gdje možemo organizirati za tu djecu razna predavanja. Nakon 20 godina rada znači nam mnogo, zato jer to nam daje novu motivaciju, nove ideje, nove pole da napravimo još bolje. Jer ponekad kad puno radite nešto, onda imate osjećaj da više ne možete dalje, a ovo je upravo došlo u pravom trenutku. Ja bih isto zahvalio Ini jer je ovo genijalna stvar koju su nam dali i svakako ćemo joj vratiti. I ja bih zahvalio Ini. Mislim da korisnost samog ovog prostora nije samo u tome što će on poslužiti meni i mom likovnom radu, nego upravo zbog udruživanja sa drugim udrugama i eventualne mogućnosti iskorištavanja potencijala da napravimo neke kreativne stvari korisne za zajednicu. Ovim putem bi sve toplo pozdravila i pozvala da u budućnosti se pridruže našim aktivnostima i time ispune svoja srca ljubavlju i dobrotom. Spajalica je spojila mnoga lica. Biće ovakvih prizora još u skorijoj Ininoj budućnosti.